Čelni ljudi grada Pule predstavili su prijedlog proračuna za iduću godinu. Ukoliko prijedlog prođe na gradskom vijeću, pulski proračun za 2022. bit će težak 500 milijuna i 500 tisuća kuna. Uz nazočnost dvoje pulskih dogradonačelnika Ivone Močnić i Bruna Černjula, proračun su predstavili gradonačelnik Filip Zoričić i pročelnica za lokalnu samoupravu Anja Demi. Prema gradonačelnikovim riječima, proračun bi trebao osigurati tri bazna identiteta Pule. To su pametni, zeleni i transparentni grad. Što se tiče pametnog grada, dakle, govorit ćemo o prometnim rješenjima infrastrukturi, na koji način će funkcionirati pametna javna rasvjeta, kako u centru grada, tako i općenito. Dobit ćete i sve materijale, tako da ne brinete oko toga. Širokopojasna mreža i digitalizacija, te ono što sam ponavljao nekoliko puta, red u gradu. To je nova odluka o komunalnom redu. Pojačano prometno komunalno redarstvo, ne više odvojeno, spasioci, civilna zaštita, tržnica, robna kuća, sve to u toj temi. Zeleni grad, tri komponente, zaštita okoliša, energetska učinkovitost i gospodarenje otpadom i transparentan grad, dakle otvoreni proračun. Najavljivali smo, evo, prošla je cijela procedura, dakle aplikacija za transparentan proračun kreće od 1. siječnja 2022. godine. Potom potpuno otvoreni GIS, informacijski sustav, dakle gdje će građani zaista bilo kada moći vidjeti sve informacije. Što se tiče napokon i koncesija, javnih i zelenih površina, stanova, najmova, svega onoga što je uvijek bilo i pod nekakvim upitnicima. I naravno što je novo, zato što smo isto tako ponosi, to je financiranje medija i cijela ta procedura je također završena. Ukupni prihodi grada planirani su u iznosu od 487,2 milijuna kuna, a rashodi 494,1 milijun, što predstavlja deficit od 6,9 milijuna kuna. No zbog raspoloživih sredstava iz prethodnih godina od 13,4 proračun za 2022. godinu neće biti u minusu. Ovdje je prikazano, znači, po upravnim odjelima kakva je struktura rashoda, ali je jako važno naglasiti da su područja ulaganja pokrivaju sve one prioritete koje pokriva nacionalna strategija i također plan razvoja grada koji će vam biti predstavljen, a to su područja ulaganja kao brownfield, kulturna baština, socijala, urbana mobilnost, digitalna povezivost, promicanje energetske učinkovitosti, zaštite okoliša, što je gradonačelnik rekao da Pula bude pametan i zeleni grad, ulaganja u škole i vrtiće, promicanje socijalnog uključivanja i jačanje gospodarstva. Što se tiče potpore malim i srednjim poduzećima i obrtnicima, mi ćemo i sljedeće godine, u 2022. godini, imati potpore takvim poduzećima, start-upovima s posebnim naglaskom na mala i srednja poduzeća i tradicionalne obrte. Ono što ćemo napraviti, što je novo, to je podrška kroz naš EDIK ured gospodarstvenicima da budu spremni za novu financijsku perspektivu koja dolazi kroz Fond za jačanje kohezije i konkurentnosti, tako da poduzetnici u gradu Puli budu spremni prijaviti se na sve natječaje Ministarstva gospodarstva i na taj način će im grad Pula biti partner. Više o proračunu za iduću godinu donosimo u emisiji Forum 1 u petak 19. listopada u 20.30.